Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pred vama je još jedno izdanje Kronike grada Kaštela. Evo što smo ovoga puta pripremili za vas. U kaštelanskim vrtićima škola robotike, prva kompostana u Splitsko-dalmatinskoj županiji, 10. obljetnica smotre dječjeg stvaralaštva Kaštel Mali. Udruga za robotiku u suradnji s Dječjim vrtićem Kaštela 2018. godine pokrenula je u kaštelanskim vrtićima tečaj robotike. Cilj projekta je da djeca ne koriste tehnologiju samo kao konzument, nego da s tom tehnologijom nešto i stvaraju. Robotika je doživjela nagli razvitak u posljednjih 10 godina. Sve se više koristi u svim aspektima ljudskog života. Stoga je Udruga za robotiku Futura u suradnji s Dječjim vrtićem Kaštela robotiku odlučila približiti i kaštelanskim mališanima. Što se točno na satu robotike odvija u kaštelanskim vrtićima, najbolje su nam objasnila sama djeca. Antonio, reci mi, što si ti danas radi ovdje? Radio u robotiki od Lega robota, pa smo se trkali, pa smo onda ga upalili, pa smo onda radili sa njim. A utrkivali ste se s robotima, je li tvoj robot pobjedio? Da. Jesi sretan? Da. A reci mi, je li ti bilo zanimljivo sastavljati tog robota? Da. Reci ti meni, Luka, ti si danas sastavljao robota ovdje, je li tako? Da. I što ti se čini, je li ti bilo zanimljivo? Da. Što ste još radili osim što ste sastavljali, što ste radili nakon što ste sastavili robota? Utrkivali se. I kako je tvoj robot prošao? Dobro. Jel tvoj robot ima neko ime? Pa, ima. A reci mi koje ime, evo da mu možeš dati neko ime, kako bi ti svog... Čekaj. Pinko, ti si isto sastavljao robota, a tako pa ste se utrkivali, kako je tvoj robot prošao utrci? Dobro. A reci mi, jel ima tvoj robot neko ime? Vinko. Aha, robot se zove kao i ti. Da, Vinkovi. Bravo, a reci mi, je ti bilo teško sastaviti ovog robota? Jesi imao neku pomoć, ko ti je pomagao? Ani. Robota, gledamo, radimo, gledamo koji će robot pobijediti. A jesi ti sastavljao tog robota? Da. Sa dijelovima od Legića. Suradnja Udruge Futura i kaštelanskih vrtića započela je 2018. godine s darovitim predškolcima. U školskoj godini 2020-2021. pak započeli su projekt Edukacija predškolaca iz robotike za sve predškolce u vrtićima. Riječ je, ističe predsjednik udruge, o jedinstvenom projektu u cijeloj državi. Dakle, krenulo je sa vrtićima 2018. godine sa grupom, darovitom grupom učenika. Reakcije su bile izvrsne i učenika i samih roditelja, te smo u suradnji sa ravnateljicom vrtića, gospođom Vučicom, i gradonačelnikom grada Kaštela Ivanovićem, te našim gradom, uspjeli napraviti suradnju da program robotike ide dakle, kroz cijelu školsku godinu. 2020. i 2021. započeli smo program robotike za sve predškolce, dakle na 11 lokacija vrtića u gradu Kaštelima. 2020. i 2021. dakle pedagoška školska godina, bilo je 230 djece uključeno u program. Od ove godine je uključeno 270 predškolaca. Međutim, to u stvarnosti na terenu izgleda i veća brojka iz razloga što se i manja djeca priključe našim radionicama, te to bude jako zanimljivo, onda ta brojka se penje na preko 300 učenika tijekom školske godine. Evo, mogu radosno reći da smo od ove godine i dobili od Ministarstva znanosti i obrazovanja suglasnost da se naš program provodi, program robotike, da se provodi u vrtićima grada Kaštela. Ovom suradnjom djeca su dobila priliku da na zabavan i siguran način uče o modernim tehnologijama. Izuzetno dobro prihvaćen, dobar, poučan i odgojne mjere i obrazovne, da kažemo djeci kako ova naša moderna tehnologija može pozitivno utjecati i primijeniti se u svakodnevnom životu, u praksi, a i njihovu ljubav jednostavno za robotikom da probudimo. Izuzetno sam zadovoljan
zadovoljan i ja i moji kolege koji provode program u vrtićima, kaže vam, evaluacija njihovih radova je izvrsna, djeca su super prihvatila, kaže vam, nije to samo predškolci, nego uključimo i djecu niže dobi, tako da je to, kažem, pogotovo me veseli što je reakcija roditelja i teta u vrtiću izuzetno uspješna, izvrsna. Evo, zahvaljujem se ovim putem i ravnateljici i gradu Kaštelima što su prepoznali ovaj projekt, jer je izuzetno važan za djecu predškolske dobi. Evo, mogu isto tako napomenuti da je ovo jedini projekt u Republici Hrvatskoj koji se odvija na ovoj razini, dakle kroz cijelu školsku godinu. Glavni cilj udruge Futura je educirati nove generacije, predškolce i učenike u svrhu znanstvenog i tehničkog opismenjavanja, tehničkog odgoja i obrazovanja, te omogućavanje stvaralačkog rada, odnosno izražavanje i potvrđivanje stvaralačkih sposobnosti, znanja i vještina. Iako se o tome razgovara već nekoliko godina, Kaštela bi uskoro trebala krenuti u izgradnju prve kompostane u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Kompostana bi trebala biti zatvorenog tipa, istaknuo je prvi čovjek gradske tvrtke Zeleno i modro. U Kaštelima bi se u dogledno vrijeme trebala otvoriti prva kompostana u našoj županiji. O potrebi izgradnje kompostane na za to adekvatnom mjestu govori se već godinama, no ovoga puta Zeleno i modro ozbiljno su prionuli poslu. Prije nekoliko tjedana posjetili su kompostane na području Austrije i Slovenije. Pa priča sa kompostanom ide sve dalje i dalje i dobiva sve konkretnije oblike. Znači, izaslanstvo grada Kaštela i zajedno sa mnom prije 3 tjedna smo bili u posjeti kompostanama u Austriji i u Sloveniji, gdje smo obilaskom tih kompostana pokupili nekakva pozitivna njihova iskustva o odvojenom prikupljanju biootpada i samom kompostiranju biootpada. U Gracu smo obišli kompostanu otvorenog tipa, dok smo u Ptuju, u gradu Ptuju u Sloveniji, obišli kompostanu zatvorenog tipa. Što se tiče usporedbe ta dva tipa kompostana, za nas ovdje u Kaštela, u našoj županiji, u Dalmaciji i općenito na Mediteranu, puno je adekvatnija kompostana zatvorenog tipa koju smo vidjeli u Ptuju i mogu reći da ćemo, kad bude, krenuti sa projekcijom i izgradnjom upravo takve kompostane. Znači, to je takav oblik postrojenja za obradu biorazgradivog otpada koji u atmosferu ispušta pa minimalne, pa čak i skoro pa nikakve neugodne mirise. Znači, kompletan sustav je zatvoren od početka kad se ubaciva biorazgradivi otpad u sami taj zatvoreni sustav, pa do samoga kraja kad se dobije gotovi kompost. Takvu vrstu kompostane mi planiramo i izgradit ćemo ovdje na području Kaštela, kapaciteta toliko da bude dovoljna za cijelu županiju. Znači, da sva komunalna poduzeća u našoj županiji mogu, ukoliko žele odvajati biorazgradivi otpad, dovoditi kod nas u našu kompostanu koja bi bila ovdje za sada na području Kaštelanskih staklenika ili nekih par stotina metara dalje, gdje već imamo predviđen prostor za kompostanu. Ovime bi se dodatno smanjile količine miješanog komunalnog otpada, a samim time i računi građana. Ona bi trebala donijeti dobit i korist i komunalnom poduzeću Zeleno i modro i svim Kaštelanima praktički. Zašto? Zato što se biorazgradivi otpad prikuplja bez naknade, kao i papir i plastika, i samim time bi građani dodatno smanjili količine miješanog komunalnog otpada, a samim time i račune svoje mjesečne. I također, jedan dio toga prerađenog i obrađenog i dobivenog komposta
bi se dijelio našim građanima isto tako bez naknade. To smanjenje iznosi čak 1/3. Statistički udio biorazgradivog otpada u miješanom komunalnom otpadu je čak i preko 30%, što znači da bi se dodatno za 30% smanjio miješani komunalni otpad. Mi smo do sada već odvojenim prikupljanjem papira i plastike smanjili miješani komunalni otpad za 25%, podigli smo stopu odvajanja sa 0,13 kad smo počeli na, evo sad već i 14% odvojeno prikupljenog otpada, tako sa ovim odvojenim prikupljanjem biorazgradivog otpada bi se dodatno, za dodatnih 30% smanjila količina miješanog komunalnog otpada, a i ta sama obrada biorazgradivog otpada bi rezultirala dobivenim kompostom. Ovaj kompost da smo vidjeli i u Austriji, i u Sloveniji, i u Ptuju, je kompost prve kategorije, što znači da je jako kvalitetan kompost i može se koristiti čak i za kompostiranje prehrambenih nasada. Tako da, s obzirom da planiramo prekopirati tu tehnologiju, mislim da bi i mi dobili kompost prve kategorije. Prikupljanje biorazgradivog otpada vršilo bi se na kućnom pragu. Novost je i da su u tvrtku stigli i prvi komposteri. Biootpad bi se kao i sada sve vrste otpada koje prikupljamo prikupljao na kućnom pragu. Znači, dobili bi korisnici ili još jednu dodatnu kantu ili nekakvu biorazgradivu vreću. Taj modalitet još razmatramo. I na taj način bi se, znači, kao što se sada prikuplja miješani komunalni otpad, tako bi se pa minimalno jednom tjedno prikupljao i biorazgradivi otpad. Oni građani koji iz nekog svog razloga ne žele na taj način prikupljati biorazgradivi otpad, nego žele kompostirati biootpad u vlastitom vrtu, mi ćemo njima osigurati vrtne kompostere. Znači, od europskih fondova dobili smo, odnosno Grad Kaštela je dobio subvenciju 4000 kompostera, od kojih je prva isporuka upravo jutros došla na naše skladište i kroz nekih tjedan do dva maksimalno dana mi ćemo početi sa distribucijom tih vrtnih kompostera. Tako da će već sada i prije izgradnje same kompostane planiramo da će se dodatno smanjiti miješani komunalni otpad, bar za one korisnike koji će moći samostalno kompostirati svoj biootpad u svome vrtu. Znači, dobili smo, evo, prva isporuka je bila od 500 i nešto kompostera od ukupnih 4000 koje ćemo za već tjedan do dva dana počet distribuirati našim korisnicima. Građani bi sami trebali preuzeti kompostere, a podjela se očekuje tijekom sljedećeg tjedna. Neki su se građani čak i javljali, pitaju kad bi moglo krenuti, kad bi moglo doći. Međutim, mi prilikom same inicijalne početne evidencije naših korisnika smo dobili povratnu informaciju od naših građana koji je zainteresiran za kompostiranje u vlastitom aranžmanu, odnosno u vlastitom vrtu. Na osnovu toga, na osnovu tih podataka smo čak i procijenili potrebnu količinu vrtnih kompostera, tako da ćemo najprije ići prema tim našim građanima koji su se izjasnili da imaju volju kompostirati samostalno. Način na koji ćemo dijeliti, moram reći da nećemo više ići od kuće do kuće i dijeliti kompostere kao što smo dijelili najprije zelenu kantu pa nakon toga žutu i plavu kantu, nego će komposteri biti ovdje kod nas u skladištu. Svaki će korisnik moći doći i odmah na licu mjesta preuzeti komposter. Projekt kompostane dijelom bi trebao biti financiran iz europskih fondova. Ovog petka započela je 10. obljetnica smotre dječjeg stvaralaštva Kaštel Mali. Što nas očekuje kroz ovaj tjedan, saznajte u nastavku.
Dvije godine čekamo da obilježimo ovu 10. obljetnicu, da zaokružimo taj naš 10. rođendan kako bismo Kaštel Mali proslavili na onakav način na koji Kaštel Mali zaslužuje. Mogli smo mi to nekako obaviti u onom pandemijskom vremenu uz poštivanje distance i sve to skupa, međutim nije to bit Kaštel Maloga. Znate, svi koji rade sa djecom to znaju. Kad radite s djecom nema distance, nema suzdržavanja, to je jedna velika radost, jedno veliko druženje. Tako da smo, evo, pričekali da dođe pravo vrijeme da odradimo i taj naš 10. rođendan. U sljedećim tjednima, odnosno u sljedećim danima, imamo i besplatne kazališne predstave za djecu, nešto na što su djeca već u Kaštelima, u Kaštel Malom itekako navikla. Tu su predivne predstave Crven kapica i Carevo novo ruho, Gradsko kazalište mladih, koje je, evo, toplo preporučan svima koji imaju djecu da ih dovedu. 10. dakle, 5. u 16. sati popodne je Crven kapica, 12.5. u 10. sati ujutro je Carevo novo ruho. 13.5. naše Kaštelansko kazalište daje predstavu Dalmatinko u 16 sati popodne u Kaštel Lukšiću. I završavamo sve sa jednom prekrasnom suradnju koju smo ostvarili ove godine, a to je sa Hrvatskim narodnim kazalištem u Šibeniku. Oni će dati predstavu Šumica u Dječjem vrtiću Maslina u 10 sati ujutro 17. svibnja. I time ćemo zapravo zaključiti ovogodišnji 10. Kaštel Mali. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovotjednoj kronici grada Kaštela. Do sljedećeg gledanja, srdačan pozdrav!